mislim da je sve jasno. Dakle, iz dokumentacije koja je objavljena u medijima vidljivo je da je Andrej Plenković znao i znao je što treba napraviti prije dva mjeseca. Njegovim nečinjenjem i zapravo izborom podkapacitiranih ministara svodi se opet priča samo na njega, na Andreja Plenkovića. Dakle, on je izravan krivac za gubitak HEP-a, izravan krivac je to što država novce vas, mene, poreznih obveznika dokapitalizira HEP, a HEP onda zapravo to u roku mjesec dana upropasti. Dakle, jedini krivac Andrej Plenković, vrlo jasno. Dakle, neki dan na konferenciji kada je tvrdio da nije znao za viškove plina, odnosno da nije upozoren, po ovim dokumentima ispada da nije govori istinu. Laže. Andrej Plenković laže. Dakle, ne vjerujete čovjeku koji laže. Što će oporba poduzeti, imate li nešto sad? Pa danas je sastanak oporbe u 11 sati, mislim da ovo zahtijeva što se mene osobno tiče samo jedno stvar, to je ostavka Andreja Plenkovića. A što kažete na ovo uhićenje u Slavoniji, dakle bivši gradonačelnik Požege i slavonsko-brodski sudac? Ništa pametno, dakle, to se u Hrvatskoj događa, nažalost, prečesto, samo to mogu reći. Samo se prečesto to događa. Predsjednik Milanović potpisao je odluku o ovom administratoru, kako se naziva, potpisivač akata. To je administrator, dakle osoba koja neće doći ovdje na odbor, on čisto administrativni djelatnik koji potpisuju plaću i putne naloge, ništa više. Ovo rješenje koje se najavljuje, a to je da ako bude trebalo prikupljati podatke za VSO-u, da to radi SOA, je li to dobro, zakonito rješenje? Pa, gledajte, da li je to zakonito rješenje, zapravo ne. Budemo iskreni, ali ajde, ako je to neki prvi korak prema nekom konsenzusu između premijera i predsjednika, ja ću ga pozdraviti. Dakle, ovdje postoje, ne znam, 90 imenovanja koje treba riješiti, jedne su imenovanja koje se tiču sigurnosnog sustava. Dakle, to treba definitivno sad riješiti za narednih mjesec dana, a i zapravo i ranije. Znači, hvala. Nezakonite rješenja su prihvatljiva? Za mene ne, ali kažem, ako tumačimo ono Ustav, generalno postoji sad nekakav, pa nazovimo konsenzus i usaglašavanje, usaglasili su se kod nekoga, ali ta osoba u principu može samo potpisati plaću, ali bolje da potpiše plaću i putem naloga ne potpiše ništa. Bar ima neki privid da sustav funkcionira, iako ne funkcionira što se mene osobno tiče. Hvala. Hvala.